Lijep pozdrav svima, dobrodošli u novo video izdanje Smartphone Hrvatske. Ja sam Toni, danas ćete vidjeti što je to tempered glass zaštita za zaslon, odnosno zaštita za zaslon od kaljenog stakla, koliko je otporna na ogrebotine, te kako se postavlja. Najprije ćemo se zahvaliti našim partnerima iz Xiaomi Shopa, koji su nam posudili, odnosno podarili ili ti ga ustupili jedan Xiaomi Mi 3 te odgovarajuću zaštitu za zaslon od kaljenog stakla koju također možete pronaći u njihovom web shopu, a sve detalje pronađite na linku koji se nalazi u opisu ovog videa. Dakle, ta zaštita od kaljenog stakla razlikuje se od one klasične zaštitne plastične folije po tome što bi trebala biti puno izdržljivija. Trebala bi biti puno jednostavnija za postavljanje i pružiti jednako tako puno bolju zaštitu zaslona. Kaljeno staklo inače nastaje procesom ekstremnog zagrijavanja i onda vrlo brzog hlađenja, što učini staklu da postane jako čvrsto i otporno i koristi se u svim mogućim onim nekakvim sigurnosnim primjenama, pa se to staklo i kad se razbija, razbija na nekakve male sitne komadiće. Dakle, sadržaj pakiranja izgleda ovako. Dakle, ovo je posebno kaljeno staklo napravljeno baš za zaslon Xiaomi Mi 3, kog smo također imali na testu. Ovdje vidite da ćete dobiti jednu krpicu za laštenje, dobit ćete nekakvu mokru, nazovimo to tako, maramicu koju ćemo zaslon najprije očistiti, a onda sve obrisati, a onda tu imate još nekakve dodatne naljepnice. Ove ovdje manje služe kao nekakve oznake, da vam bude lakše to valjda zalijepiti i postaviti, a ova ovdje služi za pokupiti dodatnu prljavštinu koja je ostala na zaslonu. Samo kaljeno staklo, dakle, izgleda ovako, to je prilično čvrsta stvar, ne možete vi to baš ono lomiti i ne znam šta, dakle, definitivno nije kao folija. Ajmo onda to pokušati postaviti. Sada ću, dakle, prvi put to stavljam, pa onda uzmite u obzir da možda neće biti ni uspješno. Nadam se da hoće. Dakle, krpica. Ubi. To ćemo mokro obrisati. Da baš uklonimo sve. Ona je natopljena alkoholom. Ostatak možete valjda pocuclati, malo se zamantati ako on je baš gušt. Evo ga, ja bih rekao da je to dosta. Sada ćemo ovom suhom krpicom to sve još malo dodatno pobrisati. A vjerujem da će nam ta krpica poslužiti kasnije za izbaciti dodatne eventualne. Evo ga, izgleda mi čisto. Uzet ćemo, dakle, to kaljeno staklo. Dakle, ovako će ono stajati. Odnosno naopako. Idemo to sad skinuti. Trudit ću se da prstima ne diram to što ne smijem dirati. Naciljat ću ovo tu čudo. Trudim se biti što precizniji. Čini mi se da sam tu gore se namjestio. I dole također. I sad ću to pustiti da se samo izvuče, ne znam koliko to možete vidjeti, ali svi su mjehuri otišli, osim ovoga centralnoga, njega ću ovom krpicom jednostavno izgurat prema van, malo ću to pritiskati i ganjati. Idi. Evo ga, izlazi prema tamo. To, još malo. Dobro. Tu gore. Eto ga, čovječe. Za prvo postavljanje više nego dobro. Ovdje imam još mrvicu. U svakom slučaju djeluje mi znatno lakše postavljanje nego... Osjetljivost zaslona dodir nije niti malo narušena.
Sve funkcionira super, tu dole imam još malo toga. Koliko sam čitao, možete očekivati da još cijeli jedan dan će ti mjehuri izlaziti prema vani, tako da ako nešto još negdje i ima, budite malo strpljivi i to je to. Nemojte misliti da sam ovo tu krivo postavio, ovdje su nekakvi senzori, to tako treba biti. Uglavnom, izgleda super. Ne vidim nikakvih zapreka za normalno korištenje. A sad ćemo se malo pozabaviti i njegovom čvrstoćom. Dakle, to kaljano staklo, odnosno zaštita od kaljanog stakla, trebalo bi biti 4 do 5 puta čvršća od standardnog stakla, a jednako tako trebalo bi biti znatno, znatno otpornija od onih klasičnih plastičnih zaštitnih folija koje inače još ostavljaju mjehuriće, a i nisu baš tako naročite. Prvi test koji ćemo napraviti, napravit ćemo sa mrkim medvjedom, pa ćemo lagano pokušati to zagrebati. Dakle, recimo, zamislimo situaciju da ste budala i nosite telefon u džepu sa kunama. Ja ću to sad pokušati, evo malo. Ozbiljno, evo, grebem, lupam, doista nije ono baš da se ne trudim. Pokušavam. Apsolutno ništa. Još pogotovo kad to malo obrišem, da vidite da je još bolje, samo malo. Samo malo, krpica. Baš ono, ništa, ništa. Ništa, ništa. Dakle, ništa, ako ga isključim, možda ćete bolje vidjeti ima li kakvih šara. Ništa se ne vidi. Ok, kunu smo riješili. Ključevi također. Šaram, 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 pritišćem, pritišćem. Evo, pogledajte kako mi je, prst mi je pobijelio od pritiskanja. Ništa, ono glatko kliže. Evo, ništa, ništa, ništa. Ovo ovdje što se vidi, ovo tu, tu su mi nekako dva, tri mjehurića koje su ostala, koje bi trebalo riješiti, valjda će se povući. Što se tiče nekakvih crtica, baš ono, ništa, ništa nema. Još ću malo. Evo tu šaram, pa gledajte, pritišćem. Ništa. Zaslon funkcionalan kako je i bio. Baš ništa. Super, dakle jako čvrsto. Brišimo. I za kraj. Sad ću da te narežim. Op. Osim uključivanja aplikacija, ne događa se ništa, barem ja ništa ne primjećujem. Evo, baš ono, ništa, ništa, ništa. Ništa se ne vidi. Eto ga. Čudo jedno. Čudo! Ovo ću staviti sebi na čelo, pa neka me grebu. Dakle, tempered glass ili tiga zaštita od kaljanog stakla za Mi 3 nabavite u xiaomishop.com. Ajde bok!